Prva obitelj od njih 10 koje su prije tjedan dana ostale bez domova u Odranu u Hrvatskoj Kostajnici, već sutra bi trebala preseliti iz hotela u privremeni smještaj. S njima je o konkretnim mogućnostima koje im nude u Hrvatskoj Kostajnici u kojoj žele i ostati, razgovarao i potpredsjednik Vlade i ministar graditeljstva i prostornog uređenja. Čuli smo sve njih, koji problemi ih muče, koje želje imaju, a mi smo i rekli koje su mogućnosti. Privremeni smještaj za sve obitelji trebao bi biti osiguran do petka, a svi koji su ga zatražili će ga i dobiti. Već smo počeli razgovarati o trajnom smještaju i evo, izuzetno mi je drago da su svi rekli da bi htjeli ostati u Kostajnici. I mi ćemo kao Vlada Republike Hrvatske osigurati to njima. Država ima dovoljan broj nekretnina na području Hrvatske Kostajnice. Neke od njih imaju vrtove i gospodarske objekte, što je za obitelji koji su se bavile poljoprivredom iznimno važno. Već tijekom sutrašnjeg dana prva obitelj će biti u državnom stanu koji je adekvatno namješten sa namještajem, sa aparatima, sa bijelom tehnikom. U razgovoru s obiteljima dogovoreno je kako se do konačnog trajnog smještaja neće brzati, već će prioritet biti kvalitetno uređenje nekretnina u kojima bi obitelji provela ostatak života. Povratka i obnove starog puta i kuća na tom dijelu više neće biti. Dakle, to područje će se u budućnosti sanirati. Potpredsjednik Vlade prije posjeta Hrvatskoj Kostajnici susreo se u Petrinji s gradonačelnikom Darinkom Dumbovićem, gdje su razgovarali o problemima vezanim uz poplave i klizišta. Znamo dobro situaciju, ali i gradonačelnik ima rješenja i tu moram priznati da stvarno se dobro razmišlja ova aglomeracija, kad se napravi kanalizacija, kad se uključe i završe sve pumpe, vrlo brzo se može sva voda iz ovog dijela prebaciti u Kupu. Moći će se. No iako i sama ima problema, Petrinja nudi pomoć kostajničkim stradalnicima. I rekao sam ministru da grad Petrinja ima jedan stan od 80 kvadrata, ako bi to bilo za koga prihvatljivo, stoji na raspolaganju. Pod kontrolom je, ističe pak sisačko-moslavački župan, i stanje na jasenovačkom području, gdje se vodostaj stave tijekom dana zadržao na 928 cm. Stanje je, nije promijenjeno u odnosu na jučerašnji dan i cijelu noć. Vodostaj Save još uvijek je u blagom porastu i vjerojatno će tako potrajati još nekoliko dana, ne samo 24 ili 48 sati, nekoliko dana ovako visok vodostaj će biti na području Jasenovca. Stoga je ondje i danas održana izvanredna sjednica stožera civilne zaštite kako bi se koordinirale preventivne aktivnosti i time spriječilo moguće procurivanje nasipa. Baš kao ni županijska skupština, tako niti sjednica Splitskog gradskog vijeća nije mogla proći bez pitanja o dodjeli koncesije nad uvalom Bene. Iz pametnog su na tu temu postavili pitanje splitskom dogradonačelniku Ninu Veli. Zašto je glasao za dodjelu koncesije na Benama firmi Nacional u vlasništvu sina predsjednika županijske skupštine Petroslava Sapunara? Zašto zamjenik gradonačelnika nije zaštitio interese građana Splita i založio se za poništenje natječaja? Moje glasovanje na tom stručnom tijelu, ističem stručnom, ne političkom tijelu, je moglo biti jedino na osnovu činjenica i dokumenata koje smo tamo dobili. Na ovoj sjednici gradskog vijeća splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara gradskim je vijećnicama i vijećnicima predstavio privremeno i konačno rješenje Žnjanskog platoa. Naravno, najviše govora bilo o povećanju temeljnog kapitala i pozajmici firme Spalatum DMC koja će biti odgovorna za privremeno rješenje platoa, odnosno za splitske kućice. I koliko god napadali ovaj projekat po kojemu je prepoznatljiv moj mandat, neću nikome dopustiti da baci iti jednu mrlju. Upravo zbog toga inzistiram na potpunoj transparentnosti funkcioniranja. Ovom prilikom Opara je kazao da otvara narednih mjesec dana javno savjetovanje o komunalnom redu u gradu, konzervatorskim smjernicama i cijenama korištenja gradskih površina. Volio bi naći bilo kojeg vijećnicu ili vijećnika ili vijećnicu ili bilo kojeg građana Splita koji će kazati da Splitska riva vrijedi manje od Stradune. Iako je Splitska riva isto tako vrijedna, onda smatram i da cijene na rivi trebaju biti iste kao na Stradunu. Prijedlog kojega donosim puštam na javno savjetovanje sljedeći mjesec dana i pozivam ugostitelje koji tvore splitsku turističku ponudu, ali i građane da se uključe u raspravu i da mi pomognu u donošenju novih cijena. Kazat ću sljedeće. 300 kuna košta metar kvadratni na Stradunu.
do sada je u Splitu koštao 100 kuna. Na dnevnom redu sjednice Splitskog gradskog vijeća našlo se izvješće o radu gradonačelnika za drugu polovicu prošle godine. Predočili su se i rezultati revizije obavljene u vrijeme prethodne vlasti. Odlukom vijećnika krenulo se u izradu strategije grada, izabran je novi savjet mladih. Ipak, najvažnije za grad Split svakako je uređenje Žnjanskog platoa, odnosno izmjena detaljnog plana uređenja Trstenik Radoševac, kako bi se mogao urediti Žnjanski plato prema pobjedničkom radu izabranom na arhitektonskom natječaju. Kada bi se u nedjelju održavali izbori za Hrvatski sabor, a da je cijela Hrvatska jedna izborna jedinica uz izlaznost od gotovo 73%, vladajući HDZ dobio bi 26,35% glasova. Pokazuje to istraživanje u ožujku Croelecto agencije 2x1 komunikacije. SDP bi dobio 22,13%, a Živi zid 11,07%. Most i dalje drži četvrto mjesto sa 7,91%. Peto mjesto pripalo bi Neovisnima za Hrvatsku, a šesto glasu. IDS 1,45% kao regionalna stranka i dalje drži poziciju među prvih 10. A odmah iza nje nakon dugo vremena Milan Bandić 365 s 1,05%. HNS sa 0,92% je prva stranka ispod 1%. Neodlučnih birača je tijekom ožujka 13,44%. Što se tiče percepcije političara, u ožujku je predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović sa 14,31% zauzela prvo mjesto pozitivno ocjenjenih političara. Drugo mjesto pripada Andreju Plenkoviću sa 13,26%. Treće mjesto Boži Petrovu s 5,86%, na samo korak je Davor Bernardić s 5,09%. Ivanu Pernaru pripalo je peto mjesto, Zlatku Hasanbegoviću šesto, a sedmo Zdravku Mariću. Predsjednika vlade kao najnegativnijeg doživljenog političara percipira 21,13% glasača, dok drugo mjesto ovaj put pripada Davoru Bernardiću s visokih 16,33%. Milorad Pupovac je na trećem mjestu sa 9,22%. Zdravko Marić je četvrti, dok zadnja dva mjesta pripadaju Nini Obuljen-Koržinek i Nadi Murganić. Što se tiče percepcije ministara, najpozitivniji ministar u vladi je tradicionalno Tomislav Tolušić sa 14,02%. Slijede ga Zdravko Marić, Gabriela Žalac, Tomo Medved i Nina Obuljen-Koržinek. Popis najlošijih percipiranih ministara u vladi opet predvodi ministrica Martina Dalić s visokih 14,12%. Iza nje su Nada Murganić, Milan Kujundžić, Nina Obuljen-Koržinek i Blaženka Divjak. Što se tiče percepcije kandidata za predsjednika Republike Hrvatske uz izlaznost od oko 72%, predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović sa 46,43% građanskih preferencija za predsjednika iz perspektive istraživanja može se vidjeti u drugom mandatu. Zoran Milanović kao drugi odabir biračkih preferencija dobio je respektabilnih 26,45% iako nije aktivni političar. Treći sa 12,17% je Ivan Vilibor Sinčić koji se već jednom borio za istu poziciju. Na četvrtom je mjestu Božo Petrov. Više od 300 najboljih kuhara natjecatelja iz 19 zemalja svijeta okupit će 13. Biser Mora u Supetru na otoku Braču. Biser Mora organiziraju šefovi kuhinja mediteranskih i europskih regija. Riječ je udruzi proizašlo iz Saveza kuhara mediteranskih i europskih regija kojeg je osnovao lani preminuli kuharski entuzijast i šef Miro Bogdanović sa skupinom svojih prijatelja kuhara i istomišljenika iz regije. Svaki natjecatelj ulazi sa zlatnom medaljom u boks. Zadatak sudaca je da traže greške i da to evidentiraju i oduzimaju lagano bodove. Znači, da bi se uopće kvalificirali za najboljega, morate proći minimalno 3 kategorije kroz ove dane i onda 5 najboljih se natječu u takozvanom black boxu gdje će dobiti namirnice kojima i nisu prije predočene i u 2 sata također moraju skuhati 3 pjata predjela, 3 pjata glavnog jela i 3 deserta. Bisero Mora Supetar već godinama otvara novu turističku sezonu, ova bi prema najavama mogla biti rekordna. Već 9 godina nekako i sa održavanjem Bisera Mora u Supetru i rastu i naše turističke brojke. Naime, 2009. zabilježili smo 39.000 dolazaka, a to je bila godina koja je prethodila prvom Biseru Mora u Supetru. Prošle godine 84.000, dakle više od duplo, i nekako taj turistički rast prati održavanje samoga Bisera Mora.
Supetar se u svom razvoju uvelike oslanja na turizam, djelatnost kojoj nedostaje kvalitetnog kadra. Toga su svjesni u gradu koji manifestacije usmjerene u savršavanju svoje turističke ponude svesrdno godinama podržavaju. Naime, ove godine uz 300 profesionalnih kuhara natječe se i 25 školskih timova iz 19 zemalja. Pa je zaista u zadnjim godinama problem tog turističkog kadra i problem je u Supetru, budući da smo mi evo, se u turizmu dosta razvili i dosegli smo i prije par godina one prijeratne brojke, tako da pokušat ćemo kao grad Supetar u suradnji sa srednjom školom i ugostiteljskim djelatnicima mi pomoći da se nađe neko rješenje. Do sada je kroz natjecateljske boksove prošlo tisuće kuhara iz niza zemalja, čime je Biser mora postao najvećom kulinarskom manifestacijom na ovom dijelu Sredozemlja. Osim natjecanja kuhara, manifestacija uključuje okrugle stolove, enološke radionice, cooking showe, gastroizložbe, degustacije, brojne prezentacije strane i domaće kuhinje, posebice kroz tematske večere na kraju dnevnog natjecanja, organizaciju gastrotura i zabavne programe. Kao i svih prijašnjih godina, tako su i ove čelnici općine Bereg darivali najmlađe sumještane. Njih 9 dobilo je tako po 1000 kuna iz općinskog proračuna. Cilj nam je zadržati vas i mlade mame i tate da se zadržite na našoj općini ovoga da jeste. Pa nemojte odlaziti, nije sve ni bajno baš tamo što pričaju vani negdje u Irskoj, Njemačkoj, nije to baš šta je ovoga. Ko želi, ko hoće raditi, ovdje se može solidno živjeti, zaraditi, neko više, neko manje. Obećao je načelnik Tonković mladim obiteljima i skoro otvaranje vrtića u Bereku. Projekte radimo da ćemo rješavati i vrlo brzo pitanje dječjeg vrtića, da ćete moći svoje bebe možda kroz vrijeme, nemojte očekivati da će to biti za godinu dana, a možda za 2-3 najzad ovoga, da će te bebe moći malo osloboditi se, odnosno mame, bake, barem onog prije podnevnoga druženja, da ovdje budu kod nas u općini. Uz općinu najmlađe stanovnike Bereka prigodnim poklonima darivao i Crveni križ. Sadržaj higijenske potrepštine, setove za jelo, igračku, pelena, dakle sve ono što mislimo da bi u ovim trenucima malim stanovnicima, kao što su dakle dječica sada ovdje, bilo potrebno, dobrodošlo, nužno. To su dakle skromni pokloni, nisu poticaj za daljnja rađanja, nisu financijske naravi, jer kao što znate Crveni križ gotovo rijetko daruje novac. Mi uvijek darujemo nešto što smo ili kupili od prikupljenih sredstava ili nam je netko dao. Dobrodošla je ova pomoć mladim obiteljima. Iako skromna, ipak pokazuje da općina brine za njih i njihovu budućnost. Održava se 10. po redu manifestacija Zadar čita. I ove godine uključene su brojne ustanove sa raznim događanjima. Arheološki muzej Zadar i klasična gimnazija Ivana Pavla II. Zadar organizirali su program Poruka u boci, trag u beskraju. Učenici su najprije imali terensku nastavu, posjetili su muzej gradskih starina u Ninu, a zatim su imali radionicu pisanja pisma. Mi smo se kao škola, kao klasična gimnazija Ivana Pavla II. uključili u manifestaciju Zadar čita ove godine kao i prethodnih godina, ali ove godine na specifičan način. Na način da smo osmislili mini projekt pod nazivom Poruka u boci, trag u beskraju. U Muzeju gradskih starina odslušali su predavanje na temu starohrvatskih brodova. Učenici su zatim trebali zamisliti da su dio posade Kondure Kroatike i napisati pismo svojim voljenima. Ondje su imali priliku vidjeti originalne brodove iz druge polovine 11. stoljeća, poznate pod nazivom Kondura Kroatika. Učenicima sam tada održala jedno malo duže predavanje vezano za povijest istraživanja, za značaj Nina kao arheološkog lokaliteta, za vrijednost našeg arheologa Zdenka Brusića, kojemu dugo zahvalnost što su brodovi i izvađeni iz mora i ugledali svjetlo dana u obliku rekonstrukcije. Po povratku u školu su na radionicama pisali pisma, zapravo simulirali situaciju od prije 9 stoljeća na moru i pokušali zamisliti da se od nekud s putovanja, s broda javljaju svojim najdražima.
Loše vrijeme koje je zahvatilo ovu našu barku traje već tjednima. Jučer je, nakon olujnog vjetra, kulminirala je svađa među posadom, a završila je tučom na brodu. Nije nam lako. Ovo je borba života i smrti. Preživljavamo. Stanje sve teže i teže što se tiče ljudskih potreba. Bolesti su sve češće i češće. Suprotno od današnjih trendova komunikacija na relaciji prema čitatelju, poruka pisana kanalom, a iznesena govorom, interaktivna je, a cilj je bio prenijeti informacije i njihovo značenje između pošiljatelja, sudionika terenske nastave i primatelja, sudionika manifestacije Zadar čita 2018. godine. Nakon što je prošle godine Sut Ivana Braću gostio XCM, biciklističku utrku Svjetskog kupa, ove godine ona se seli južnije na otok. Tako će Bol preuzeti domaćinstvo utrke koja nosi naziv Blue Sun Epic. Utrka je zadržala službeni karakter, znači svjetski je kup, najveći mogući rang te vrste utrke. Očekujemo nekih 150 natjecatelja iz 15 zemalja za prvu godinu u novoj destinaciji. Istog dana održat će se tri utrke, Epic, Master i ona za najmlađe, rekreativna utrka. Staza je duga nekih 110 km, ali što je puno značajnije, ima 2800 metara visinskih uspona, to je otprilike kada ste se 1,5 put na Biokovo popeli. Imamo manju stazu, ona je 50 km, to je za veterane i amatere. Imamo rekreativnu stazu 10 km, to je znači humanitarna Rotary utrka, znači gdje prihod ide za potrebe Rotary kluba koji će ga dalje preusmjeriti potrebitima. U pozadini ovog prestižnog domaćinstva i zahtjevne organizacije stoji mukotrpan višegodišnji trud Saveza, općine Bol, ali i turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije. Bez ulaganja u cikloturizam i prateću infrastrukturu, ovakvo što teško da bi se moglo dogoditi u Bolu. Mi već zadnjih 5 godina radimo ne samo infrastrukturu za biciklističke staze i biciklistički turizam, nego radimo i sve druge preduvjete da bi se on razvio. Dakle, idemo i na specijalizirane biciklističke sajmove, radimo specijalizirana videa i preko interneta radimo jedan stvarno snažan marketing. Inače, zadnje 2 godine napravili smo iznimno puno razvoj cikloturizma u Bolu i na cijelom otoku Braču, a to znači da su označene sve biciklističke staze. Otok Brač ima 1080 km biciklističkih staza, postavljene su panoji, infopanoji, napravljena je karta, mobilna aplikacija. Organizacija biciklističke utrke Svjetskog kupa u Bolu ravna je svjetskom čudu, ističu organizatori. Dovesti neku utrku na otok kao što je Brač, to vam je ravno svjetskom čudu. Lakše organizirati 16 utrka u Istri nego jednu na Braču. Jer svi odmah gledaju logističke probleme, trajekte, ovo je ono, moraju ići sa autom, pa sa trajektom, sa svim tim. Tako da je, dok ne vide ljepotu destinacije, svi su malo nepovjerljivi, ali kad dođu u destinaciju, onda je lako, onda ih imamo za idući 100 godina. Očekuje se kako će u vrijeme utrke Bolu same sudionike ugostiti još više stotina turista, što znatno utječe na turističke rezultate u predsezoni. Ono što se već sada zna jest kako će ova utrka turističku sliku općine podizati i u naredne 2 godine, jer ugovor o domaćinstvu potpisan je do 2020.